Ne može čovjek danas stvarno imati ni malo mira. Evo, ovo je četvrti video danas. Četvrti video, a mogao sam napraviti doslovno još dva, jer je Hajduk se zanima za Petrošenka još iz Istre, to ćemo sutra pokriti. Ali evo, breaking news. Marko Livaja je napustio hrvatsku reprezentaciju i vraća se u Split. To je epilog jučerašnjeg incidenta, one sramote na Rujevici, kada su pojedini takozvani navijači Hrvatske vrijeđali hrvatskog reprezentativca. I čestitam im jer su uspjeli u svom naumu, međutim želim naglasiti da je njihova pobjeda pirova, zato što Livaja neće biti na Final Fouru Lige Nacija, ali Livaja će u 9. mjesecu opet biti s reprezentacijom. Zlatko Dalić kao izbornik je istakao da se na njega i dalje računa, a Marko Livaja je naglasio da mu je reprezentacija jako važna, da mu puno znači i da se nada da će i u budućnosti biti pozvan u reprezentaciju. Ostaje pitanje čija je ovo odluka. Naravno da za PR i za medije je izneseno da je odluka Livajina i da je do nje došlo nakon sastanka sa Zlatkom Dalićem. Dakle, Livaja je u svojoj izjavi rekao da on smatra da bi bio uteg za reprezentaciju i da reprezentacija ne bi imala potreban mir uoči Final Foura Lige Nacija. I to je to zapravo. Livaja se vraća u Split i reprezentacija ide na Final Four bez njega. Oni koji reprezentaciju gledaju kroz klubaštvo i kroz podjele će biti sigurno sretni s ovim. Međutim, kažem, to je samo kratkotrajno i ja očekujem Livaju u 9. mjesecu ponovno u reprezentaciji. Je li ovo dobra odluka njegova ili ne? Ako on smatra da nije mogao dati 100%, onda je možda korektna odluka. Ali mene malo smeta što ispada da nakon svega su ti idioti, ja ću ih slobodno tako nazvati, koji su ga vrijeđali jučer, i ovi pojedini novinari u medijskom prostoru su pobjedili, ali ponavljam, pobjedili su samo kratkotrajno. Nekakav dojam nakon svega ostaje i da HNS, koji se voli dičiti s hashtagom obitelj, nije na pravi obiteljski način stala iza svoga reprezentativca. Dakle, na prvu neku poruku da je HNS iza svog reprezentativca trebali smo čekati tamo negdje do 4-5 sati popodne, kada je glasnogovornik Pacak stao u obranu Livaje, okay. I Josip Juranović i Borna Barišić kao takvi su isto kratkim izjavama stali u obranu Livaje. Zlatko Dalić jučer na press konferenciji nije uopće stao u obranu Livaje, to je činjenica, dakle rekao da je to samo kao manji incident. U medijima se što više počelo pričati da je incident nastao nakon što je Livaja pogodio loptom neko dijete u publici, no ni to nije istina, već i snimke se jasno vidi da kada se to dogodilo, da Livaja nije bio ni blizu lopte koja je pogodila to nesretno dijete. Dakle, još jedan spin i još jedna laž. Vrijeđanje koje se jučer dogodilo nije bilo izazvano apsolutno ničim. Dakle, radi se samo o tome da je grupa frustriranih ljudi došla liječiti svoje frustracije na trening reprezentacije u koju se navodno kunu. A da ne govorim da je ovaj glavni bio s djetetom. Krasni primjer djetetu. Što se tiče samog Hajduka, gledano čisto iz perspektive Hajduka, Hajduk ovdje doslovno ništa nije izgubio, zato što najbolji igrač će doći prvog dana priprema, dakle 19.6. Od 19.6. će biti s ekipom, sa Lekom i stručnim stožerom i ide u pripreme za novu sezonu. To mene veseli što će biti od prvog dana, ne na ovakav način, naravno nisam sretan što je otišao iz reprezentacije. Međutim, ono što je dobro u tome, na kraju svega, je, kažem, da će od prvog dana biti sa Hajdukom i što će ih Leko vjerojatno opet gaziti na tim pripremama, pa će samim time i Livaja biti spremni. Nadam se da će ovo sve što se događa oko njega biti dodatan motiv za novu sezonu za njega, jer znamo da će ovakve stvari i, ja ću slobodno reći, mržnja koja se dogodila u Rijeci protiv njega biti samo pogonsko gorivo za njegovu novu sezonu u Hajduku. Ono što treba reći na kraju je
da Livajinu odluku treba poštivati. Ako on smatra da bi bio uteg reprezentaciji, ok, pošteno. I još jednom ću samo naglasiti da svima bude jasno da Livaja nije izbačen iz reprezentacije, da je izbornik Dalić rekao da se i dalje računa na njega i da je Livaja sam rekao da se nada budućem pozivu u hrvatsku reprezentaciju. A budući da je najbolji igrač HNL-a i da će se teško što promijeniti u prva 2-3 mjeseca nove sezone i da će u ta prva 2-3 mjeseca nove sezone Hrvatska jako teško iznjedriti bolje napadače od Livaje, ostaje vjerojatnim da će se on pojaviti na reprezentativnom okupljanju u 9. mjesecu. Evo, ovu sagu smo završili. Dakle, praktično što se tiče reprezentacije, ovaj kanal ostaje po strani vjerojatno do 9. mjeseca, dok neki Hajdukov igrač ne bude pozvan u neku reprezentaciju, što ću prenijeti kao vijest. A Marku Livaj, ono što je puno bitnije, želim da se dobro odmori u svom Splitu, da napuni baterije nakon još jedne uspješne sezone s Hajdukom i da od tog 19.6. kad kreću službeno pripreme, da krenemo svi skupa s jednom super energijom i igrači i navijači u tu ključnu sezonu za naš klub koja će definirati sigurno nekoliko idućih godina našeg kluba. A ovi što su sretni s ovom Livajinom odlukom, koji ga ne vole, njima se može samo reći da će ga opet morati gledati u kockastom dresu, a to im je zapravo najveća pokora. Evo, vi svoje mišljenje o ovoj situaciji napišite u komentarima. Mislite li da je HNS trebao jače stati u obranu Marka Livaje, možda s nekim priopćenjem ili možda sa bržom reakcijom, a ne čekati pres konferenciju gotovo 24 sata poslije nakon treninga? Napišite to u komentarima. Mislite li da je ovo dobra odluka Marka Livaje? Je li trebao napustiti reprezentaciju ili ne? Je li trebao dati za pravo tima koji su ga vrijeđali na zapadu Rujevice ili ne? I mislite li da je ovo zapravo u konačnici dobra stvar za Hajduk, govorim u kontekstu ljetnih priprema i početka sezone? Evo, to je to od mene i ja vas sve pozdravljam do idućeg videa. Preko ognja, preko žica, on je gubi, on je tuka, njegova smo...